Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Gledate Radosnu vijest. Nedavno smo proslavili svetkovinu tijelova, svetkovinu presvetoga tijela i krvi Kristove. Svetkovina tijelova je najbitnija dimenzija vjere. To je dar neizmjerne Božje ljubavi za nas. Tamo gdje se radi o dobroti, plemenitosti, solidarnosti, ljubavi, današnja svetkovina je bliska, kazao je splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić, predvodeći na svetkovinu tijelova euharistijsko slavlje u splitskoj prvostolnici Svetoga Dujma, gdje je cijeloga dana bilo klanjanje velikom euharistijskom otajstvu. U koncelebraciji je bilo desetak svećenika, a slavlje je svojom pjesmom uzveličao mješoviti prvostolni zbor Svetoga Dujma. Tumačeći Ivanov evanđeoski tekst u kojemu Isus reče mnoštvu: ja sam kruh živi koji je s neba sišao, tko bude jeo od ovoga kruha živjet će uvijeke. Kruh koji ću ja dati, tijelo je moje za život svijeta. Nadbiskup je u propovjedi govorio o duhovnom i materijalnom siromaštvu. Draga braće i sestre, ove riječi danas su upozorenje i nama dok slavimo ovu hranu, ovu nebesku manu, ovaj izvor koji nas hrani, koji nas napaja u toj našoj žeđi. Jesmo li siromašni? Pa jesmo, jer koliko bi željeli imati, nemamo, i uspoređujući se s drugima, nemamo toliko, a ja bih rekao da možda i nismo siromašni, da imamo dovoljno i da imamo sve to više, ali opet smo gladni, opet smo žedni i na neki način život nam u toj našoj domovini postaje pustinja. Događa se da ima jedna žeđ, glad koja se ne može utažiti sa nikakvim sredstvima za život. A tu žeđ je izvrsno uočio prorok Amos, upravo kad su ekonomski malo krenuli i gospodarski se recimo oporavili, čak bili na vrhuncu. Kaže, doće u Izrael glad i žeđ, ma ne glad stvari i žeđ pića, nego jedna druga dubinska glad i žeđ, a to je glad za riječju Božjom. Svetkovina tijelova povezana je s procesijama. Prva tijelovska procesija održana je u Kelnu 70. godina 13. stoljeća, a taj se običaj u 14. stoljeću proširio po mnogim katoličkim zemljama. U procesiji svećenik u monstranci pokaznici nosi posvećenu hostiju, dok puk pjeva, moli i nosi cvijeće. Na kraju bogoslužja u katedrali uslijedio je ophod po peripteru s kojega je otac nadbiskup presvetim oltarskim sakramentom blagoslovio grad i nadbiskupiju.